Miletića sam nazvao. Mislim, njemu je protukandidat bio moj prijatelj Ferić. Mislio sam da nema šansa drugog kruga, na kraju završilo opet za 6 glasova. Nešto za kog bi navijao, ne? Mislim, tu sam bio malo osobno investiran. Tako je jedan primjer. Se zvali Ratka Čačić? Da, da, čuo sam se s njim. To je to. On to ne prima dramatično uopće. Ali očito je, ako gledamo fenomenološki, postoji ta jedna snažna, jedan snažan smjer ka nekoj promjeni u Hrvatskoj. Jeste li to vi tako to doživjeli? Puno neovisnih, odnosno ljudi koji nisu članovi političkih etabliranih organizacija, od ovome ne mislim da ti koji nisu etablirani da su manje vrijedni, nego su manje poznati i vidjet ćemo, na njima je dodatna odgovornost. Glasate za nekoga koji je kandidat neke velike etablirane organizacije, bilo regionalno, bilo nacionalno, onda manje više znate na čemu ste. Naravno, uvijek se možete gorko razočarati, lupati glavom u zid, ne, to se često događa. A sa neovisnima i sa manjim strankama je ista stvar. Dakle, može biti pozitivno, može biti negativno, može biti neopaženo, može biti ekscesno. Ali ovdje ima dosta, ja bih rekao, ozbiljnih ljudi. Po dosadašnjim karijerama. Timana, ali naprosto iznenađenje je to koje je u privitku. Tu nema ništa bez iznenađenja, uvijek je neko iznenađenje. Gledate... Kad je Željko Savo pobjedio 2009. u Vukovar, ali to bilo iznenađenje? Gigantskih proporcija. To uvijek je neko iznenađenje. To ne radim čak ni za sebe. To možete i HDZ i SDP. Ne, znate zašto? Dakle, to je vrlo nezahvalan i u stvari pogrešan način procjene nekakvog omjera političkog raspoloženja u državi. Uvijek je to tu negdje. Jedini koliko toliko u sva ograničenja. Način su predsjednički izbori drugi krug. Sve ovo drugo je nejasno u stvari. Za kog su glasali ljudi u Varaždinu, Varaždinskoj županiji? Za kog su glasali u gradu Varaždinu, gdje SDP prvi put ima gradonačelnika? Tu ima cijeli niz pitanja i nejasnih odgovora. Pa zanimljivo, HDZ je dobio županiju gore na sjeveru, SDP dobio grad. Dobio je neki čovjek koji ima ime i prezime, stranka koja je tamo na predsjedničkim izborima prošla loše, sad je prošla dobro. Zadnji puta je Čačić pobjedio zahvaljujući glasovima HDZ-a u drugom krugu. Među ostalim, dakle, u manjem dijelu. Sad se to okrenulo. Dakle, to je upozorenje svima onima koji misle da išta u politici i životu vječno. Ni život nije vječan, a kamoli status u politici. Mi smo dali vrlo jasno, dakle, i priopćenje i odluka je dostupna javnosti. Šta tu nije jasno? Ne, odluka je jasna, samo smo htjeli pitati vas da malo dodatno pojasnite zbog čega se to dogodilo i koje su. Tražio. Dakle, postoje ljudi koji se osjećaju sigurno kad imaju novac. Meni je to manje bitno, ja se osjećam sigurno kad znam da postoji zakon. I Šoškočaninom bi to napravio vjerojatno. A Pupovca pozivam da se pozabavi Šoškočaninom, jer vidim da opet divlja po mrežama. To je zaista nepristojno i potpuno prijetvorno ponašanje, da ne kažem perfidno, kad su razbijali ćirilične ploče na hrvatskim institucijama u Vukovaru, koje su tamo postavljene temeljem ustavnog zakona i statuta grada Vukovara, ja sam morao biti Srbin. Ne on. Sad, na vrlo nepristojan način, kakav se nikakav hrvatski lider, kako on sebe voli nazivati u Hrvatskoj srpskim liderom, ne bi odvažio u Beogradu, mislim, ono, rječnikom koji je zaista nikakav, ali prije svega prijetvorno i neiskreno, mi to nabija na nos. Pa on je bio u koaliciji s tim Glavašem do prije godinu dana. Glavaš je držao Plenkovićevu vladu. Gdje je tad bilo srce junačko? Da nešto kaže. Dakle, Glavaš je to tražio. Zašto je tražio? Zato što je već 5 godina formalno isti kao i ja. Neosuđena osoba. Šta sam mogao napraviti? Ja sam ga sreo jednom u životu. U Palmotiću od 2009. Pola minute smo pričali. I se mene isto zanima gdje su nestali ljudi koji su bačeni u Dravu. Tu je bilo i nedužnih ljudi. Bilo je ljudi koji su sigurno bili umočeni do grla, ali im je trebalo suditi. Tamo je bio i otac mog kasnijeg mlađeg prijatelja, osječki Srbin, s kojim sam tim mladićem surađivao u Zagrebu, koji je Srbin po ocu i majci, koji je došao studirati medicinu u Zagreb, ne u Beograd. Kad sam ga pitao, Gorane, kako si došao u Zagreb nakon svega, rekao je, pa nemam nikoga u Srbiji. To mi ništa ne znači, u Osijeku nisam mogao ostati. Dakle, ja imam tu cijeli niz pitanja, ali ja nisam sudac. Ja sam predsjednik Hrvatske republike i moram prema svima biti u tom smislu jednak. Da me nije tražio, ne bi se auto petljao. Dakle, došao zahtjev, potpuno utemeljen. Što će biti kada bude?
ako on ponovno bude osuđen, ja opet neću imati izbora. Ja ću morati nastaviti ono što je započeo Josipović. Mislim da mu je to potpuno jasno. Josipović je 2010. Branimiru Glavašu, u trenutku kada je Glavaš bio pravomoćno osuđen, više nije. Zašto nije, pitajte Ustavni sud. Josipović me uzeo sva odlikovanja, čak i čin, zašto nisam siguran da postoji pravna osnova. Za odlikovanja postoji. U zakonu o odlikovanjima. Predsjednik može, ne mora, može oduzeti odlikovanja, neovisno o tome je li ih dao on ili neki prethodni predsjednik. I ne piše da se to radi kada postoji pravomoćna presuda. Definicija je malo fleksibilnija. Kaučuk. Dakle, nedostojnost, kršenje Ustava. Ja se ne bi nikad usudio ići tako daleko, dakle da nekome oduzimam odlikovanja na temelju moje umjetničke prosudbe. Ali Josipović je imao pravomoćnu presudu, pravomoćna presuda je bila tu, on je tek postao predsjednik, on je pročitao zakon, to je bio njegov stav i on je to napravio s nekakvim pravom. Glavaš je protiv toga prosvjedovao, rekao je da tu odluku ne priznaje. Zašto? Zato što mu je odlikovanje udijelio predsjednik Tuđman. I to je jedan skizak teren. Je li Josipović prekršio zakon? Nije. Usput budi rečeno, ja sam razgovarao sa Josipovićem nekoliko puta u ovom cijelom procesu, čisto prijateljski, da vidim šta da radim. Dakle, to je jedna vrlo delikatna odluka, a to što piše Pupovac ili par divljaka, doslovno divljaka, to mene zanima. Dakle, vrlo dobro se zna tko sam, što sam, za što sam se zalagao, u kojoj kuruzi su klečali Pupovac i slični prije 10 godina kad sam se borio za nekakva očito fiktivna prava srpskog naroda, do kojih jedino meni valjda bilo stalo, da bi mi sad netko takav nabijao na nos najgore stvari, a do jučer je bio u koaliciji sa Branimirom Glavašem. Branimir Glavaš je hrvatski građanin, obratio se, normalno da nije automatski dobio tu odluku, razgovaralo se o tome, to nije jednostavna odluka i ja izbora nisam imao. To se zove sigurnost u krilu zakona. Neko voli novac, neko voli zakon. Ljudi je glasalo za jednu opciju koja je vrlo liberalna, koja nije, kako da kažem, nije pučka. Dakle, tu ima dosta vrijednosti koje su možda bliže meni nego nekakvom prosjeku, a neke nisu ni meni potpuno jasne. I oni će se morat od prvog dana ponašati u skladu sa onom maksimom, ako želiš da mijenjaš ljude, ne odmeći se. Dakle, slušaj što ljudi govore, jer neke od njihovih ideja su eksperimentalne iza Kopenhagena. Na koje misliš? Pa, znate nešto. Dakle, to je jedan cijeli spektar tih zeleno-ljevih ideja koje su očito, dakle, našle svoju publiku, odnosno svoje komunikatore u nekome drugome, a nekad je to isključivo SDP. Kako komentirate kampanju i optužbe zapravo iz Možemo da se u Domovinskom pokretu su se služili metodama zapravo Vučića i Srbije? Ne postoji Domovinski pokret, dakle ne može na čelu Domovinskog pokreta biti neko koji je zbrisao iz Osijeka u Ameriku i tamo se bucarao po razno raznim emigrantskim klubovima, ali ne hrvatskim, i onda se sve to u redu. Vratio u Hrvatsku i prokazuje se malte neko Bruno Bušić, prikazuje sam sebe. To nije Domovinski pokret. Dakle, mi smo imali Dan državnosti koji je nametnut 1991. kao praznik HDZ-a, Dan pečenih volova. Da bi onda to promijenili ljudi kao što je Vlado Gotovac, ne govorim slučajno za Vlado Gotovca, Ivica Račan i neki drugi, i to je trajalo skoro 20 godina, interesantno. Na vlasti je došao Sanader, izvorni HDZ-ovac, nakon njega Kosorica, Jadranka Kosor, ispričavam, izvorna. Uopće nije bila tema da bi se mijenjao taj dan i da bi se vraćao na dan pobjede HDZ-a. U višestranačkom, socijalističkom, jugoslavenskom saboru. Točka. I onda dolazi Plenković koji ima potrebu dokazati da je oduvijek u HDZ-u, a prikrpao se zadnji tren. I utjeruje se običnom većinom blagdan koji je stranački praznik. To je stranački praznik. Ja ga kao takvog mogu prihvatiti. Mogu ga prihvatiti kao spomendan Hrvatskog sabora, što je bio 20 godina. Ne mogu ga prihvatiti kao dan državnosti, jer smatram da se jedino može govoriti u Hrvatskoj o danu neovisnosti. To imaju sve europske države. Prave države, koje za sebe tvrde da su od vijeka. Ili dan neovisno, odnosno dan ujedinjenja, kao u Njemačkoj. Države koje su bile podijeljene, odvojene, pa sastavljene. Dan državnosti imaju one male nacije koje u stvari nisu nikad imale državu. I to nije sramota.
Hrvatska za sebe tvrdi da ima državu oduvijek. Odgajani smo, i to ne bez razloga, i ne bez argumenata, da naše državno pravo postoji 1300 godina. Kakva sad to državnost koja je nastala jedne nedelje 1990. godine, jer je jedna stranka jednim izbornim zakonom dobila u parlamentu jedne socijalističke republike u sastavu jedne multinacionalne federacije većinu. Ok, meni je, ja shvaćam da to netko smatra važnim. Vlado Gotovac je u jesen 1991. godine držao onaj glasovit i epohalni govor majkama pred komandom 5. armijske oblasti u Zagrebu. Zašto drža govor? Zašto drža govor? Zato jer su još uvijek mladi Hrvati bili u JNA masom. Dakle, Hrvatska je kao postala, više ne znaš, postala država 90. 30.5. ili je postala neovisna. Neovisna nije postala. Je li tako? Ako je postala država tek 90. onda smo od jučer praktički. Nije nas bilo ranije. Svi ti naši kraljevi, dinastije, plemstva, sve to što je postojalo, na što smo ponosili, to nije postojalo. Dakle, počela je povijest sa HDZ-om i sad sa Plenkovićem. Kakva je to neovisnost? I zato, moj bratić je bio u Mostaru, izvlačili, bježao je preko žice. Još jedan bratić, dakle iz Dalmacije, morali su bježati jer je Hrvatska država, ta kakva je u tom trenutku mogla biti, poslala da služe vojni rok u JNA. Prema tome, zaključit ću, do onog dana, sve dok je Hrvatska država slala svoje momke, Hrvatska republika, u JNA, u Baračin, Kragujevac, bilo gdje, pa čak i u Hrvatskoj, mi ne možemo govoriti o neovisnosti, a kamoli o nekakvoj kvazi HDZ-ovoj državnosti. Pa to su riječi Franje Tuđmana, to su riječi Vladimira Šeksa. Sad ga neću citirati, jer nemate živaca, za to ja još manje. Gdje jasno, dakle, govori da je cilj bio Hrvatska u okviru demokratizirane konfederalne Jugoslavije. Kakva državnost? Ovo govorim radi onih koji to neće slušati, a to su mlade Hrvatice i Hrvati. I namjerno koristim izraz Hrvatice i Hrvati, a ne građani. Jer je Hrvatska država hrvatskog naroda i manjina. Dakle, ne smijemo mladim ljudima prodavati, kao što bi Plenković rekao, bozu. Ja znam šta to znači, ali 90% Hrvata to ne kuži, tako se govori u srednjoj Srbiji. Nego moramo govoriti istinom.